Dobar fest Primorje kao je rekordan broj turista iz cijeloga svijeta, ali i regije, već tradicionalno drugog dana održava se povorka kroz grad u kojoj su ove godine sudjelovali Karlovačka gradska straža, Put Posavina i Sinjski alkari. A u tri tjedna Minhen će zbog Oktoberfesta uprihoditi oko 3 milijarde eura. Ovako je to izgledalo kad su se službeno